da se saborskim zastupnicima i dalje oduzima njihova ustavom zajamčena prava. Odluka da samo ispred Hrvatskih suverenista u sabornici može biti jedna osoba, da ispred Mosta mogu biti dvije osobe, ispred Domovinskog pokreta tri osobe, je jednostavno neprihvatljiva. Možemo se jedno složiti da može biti maksimalno 41 osoba s obzirom na epidemiološku situaciju, ali nije bitno iz koje političke opcije. Druge pak strane, vladajući uopće nisu u sabornici, mislimo da je samo bitno zadržati ovog broja. Korona neće prelaziti sa i ne gledat koje strašne pripadnosti i korona nije zarazna samo unutar jedne stranke, ona kad prelazi, ona prelazi s jednih na drugih. Tako da je ovo smiješna situacija, smatramo da ovakvom odlukom jednostavno su nam uskraćena svakodnevna prava za rad i ne možemo presagati kako svoje birače, tako i svoju izbornu jedinicu, posebice kada je saborska zastupnica prazna, kada vladajuća uopće nema, zašto nam ne bi dopustili da sjedimo bez obzira iz kojeg kluba dolazili, bitno je da se glas naroda u saboru napoči. Kolega Pavliček i ja, ne samo nas dvojica, sigurno 20 zastupnika je prekolilo zarazu koronavirusom. Imamo imunitet. Jučer je došla odluka stožera civilne zaštite, odnosno Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da svi koji su preboljeli koronavirus imaju imunitet 6 mjeseci. Nije problem, mi ćemo kao poruku nositi maskicu, ali je, mislim, stvar je nelogična. Sutra će doći cijepljenje, neko će se htjeti cijepiti, hoćete li te ljude tjerati da nose maskice, hoćete li, odnosno zašto uopće sve oni koji su preboljeli koronavirus tjeraju da se nose maskice, iako ne mogu biti zaraženi, niti